Bok mame i tete školaraca, evo nas tu u prometnom centru Zagreba, gdje ću se pokušat ne zabiti u drugi auto i gledat ispred sebe dok vam objašnjavam zašto nije lijenost ili nedostatak radne navike razlog da tvoje dijete ne uči kontinuirano, nego da dijete uči sve što se kaže u zadnji čas ili kampanjski. Znači, kako ne može biti razlog lijenost ili nedostatak radne navike? Može, ali po mom iskustvu često nije. I sad to možda na početku zvuči čudno, ali pokušat ću ti objasniti. Većina djece ne uči redovito, ne zato jer im se toliko ne da, nego zato jer ne vjeruju da je to za njih korisno. Koliko puta i profesori i odrasli govore djeci pa zašto ne kreneš učiti na vrijeme, pa to ti je lakši način, to ti je bolji način. Pa zar ne mislimo da bi dijete stvarno poslušalo bolji i lakši način, da je to stvarno bolji i lakši način, ali za većinu djece nije i oni ne vjeruju u tu rečenicu pa joj kreni na vrijeme, bit će ti lakše. Tu je kontradikcija, pogotovo ako je dijete lijeno, ne da mu se učiti, a onda će i tražiti neku liniju manjeg otpora, tako tražit će neki lakši način da ispuni zadatak. Problem je u tome što je dijete vjerovatno bar jednom u životu poslušalo taj savjet. Probalo je, krenulo je na vrijeme ili krenulo je malo ranije nego inače, a onda se desilo što? Isti ili možda i lošiji rezultat nego kad uči u zadnji čas. I onda si dijete razmišlja ovako, čekaj, ako ja krenem učiti tjedan dana ranije, a ja ću svejedno do ispita pola toga zaboraviti pomiješat, i onda mi je ista stvar kao da sam krenuo učiti dan prije ispita, nisam uspio naučiti toliko puno, ali ovo manje što sam naučio mi je ostalo u glavi. Znači, opet sam na istom. Pa zašto onda trošiti vrijeme i učiti danima prije, kad mogu isti rezultat dobiti ovako? To vam je pravi razlog kampanjskog učenja. Pozadina iza toga je samo da dijete očito nema prave metode i pravu strategiju kako će nešto naučiti ponoviti dovoljno kvalitetno da to ostane u glavi zauvijek. I zato takvoj djeci koja kampanjski uče se šta još dešava? Uspiju naučiti za ispit, nekad ni to, ali uspiju nekad naučiti, i 2 dana poslije ili tjedan dana poslije sve to gradivo je isparilo i više nemamo pojma. To je to.